Dobili ste svoj dio emisije i sad slobodno možete ugasiti TV, stisnuti X na brauzeru, a vi koji ste ga voljeli, ostanite da ukrstimo politru i noć i na taj krst da se prikujemo. Nekad su ljudi koji nas napuste toliko veliki da jednostavno ne postoje riječi koje su dovoljno dostojne da bi ih ispratile. On je uvijek imao riječi za svaki moj trenutak, a ja ih evo ne nalazim sad za ovaj njegov. Reči jesu tvoje igračke, Đole, imao si ti većih i zagriženijih fanova od mene, pa ipak želio bih vam ispričati kako je Đorđe Balašević uticao na moj životni put. Ako zbog ničega, onda zato da zapišem i snimim svoja sjećanja na njega, prije nego mi ih starost i prokleti zaborav zauvijek uzmu. Pa da vas ne slažem, ali prije jedno 25 godina i točno 20 dana od danas, slavio sam 11. rođendan. A moj drugar Ivan, druga klupa do vrata, donio na proslavu rođendana par mandarina i dvije kazete s pjesmama Đorđa Balaševića. I ja tad ništa nisam znao, još nisam vjerovao da na svetu dobrih Srba ima. Kod mene u kući se sve srpsko i ćirilično strogo izbjegavalo, a i od kraja rata i ludila među ljudima nije prošlo ni godinu dana. Rane su bile svježe, kako i danas četvrt stoljeća kasnije vole isto to reći. I sjećam se da sam strepio od reakcije roditelja da u kući puštamo pjesme od nekog Đorđa, ali se nisu bunili jer, kako su i sami priznali, nekad su i oni njega slušali prije rata. I tako sam prvi put čuo jednu Đoletovu pjesmu, U razdeljak te ljubim. Kad imaš 11 godina, mozak ti eksplodira od te pjesme. To je najsmješnija stvar ikad. Onda ide Al se neka dobro jelo, s naracijom na kraju u masnom bureku, tepsi šampita i gajbu piva mlakog, crnog, umiranje od smijeha. Pa pesma o jednom petlu koja je isto bila urnebesna, iako tad nisam shvaćao o čemu zapravo govori. Jedino mi važno bilo da mi je smiješno. I tako je Đole prije svih svojih žilorezajućih balada i antiratno političkih pjesama sa humorom dobro do mog nacionalističkog srca koje se otvara teže nego najbolji sef. Ali kad ga je otvorio mnoštvo otrovne mržnje izliječio u meni taj Srbin pokazavši mi svojim antiratnim i antimiloševićevskim pjesmama, koliko griješim što sam čitav njegov narod strpao u jedan koš u koji nisu zaslužili svi kolektivno biti strpani. Dovoljno mi je bilo čuti na snimci mnoštvo u Sava centru kako na onom novogodišnjem koncertu 1993. umire od smijeha na svaku Đoletovu foru na račun Miloševića i njegovog režima. Samo to mi je bilo dovoljno da se počnu rasplinjavati godine i godine slušanja RTS, HRT-ovih izvještaja o Srbiji i Srbima. I sigurno da je moja transformacija bila kompletna kad sam čuo pjesmu Krivi smo mi. Ne zato što su Srbi jedini i isključivi krivac za sve, nego što sam zbog te pjesme mogao početi razmišljati, čitati, gledati, saznavati, a zašto smo to ovdje krivi mi. I to i dan danas tako radim. Stvarno nije da se vadim, ali je razlog tačno to, ta pjesma. I tako mi je Đole Onomad spasio dušu. A srce, a njega sam tek trebao polomiti, pa tako jedno 5-6 puta. I onda su sve one balade tek trebale doći na red u mom mladom životu. Sve su prave ljubavi tužne, objašnjavao bi on meni, dok bi ta neka našla muža inženjera pred kojim je karijera i mjesto u društvu visokom. Odjednom se odrastajući više nisam družio s veselim Đoletovim pjesmama, onim što se rode kraj vode, plavetne i život im surov ritam nametne, nego život je more, pučina crna. Više nije bilo kad ljubim stvarno ljubim, kad ljubim glavu gubim, nego je bilo više više mene voliš, to se uvek drugom desi. Umjesto ti ovdje malko repuješ i glumiš plesni tečaj, išao je glupi demol, za kim tugujem svu noć. I tako veoma sazrio i odrastao cijelih 17 godina u dupetu, 6 godina nakon što sam ga počeo slušat. Kao provincijalka stižem 14.12.2002. vlakom na stanicu u Zagreb na Balaševićev koncert u Domu sportova. I sjećam se da sam prije koncerta bio kod nekog u stanu u kom su svi bili, recimo, rumeni kao kuvano vino koje smo pili. Pa smo nakon tog zagrijavanja krenuli prema dvorani. U gužvi sam slušao ljude kako su prepričavali i kako im je fenomenalno bilo dan ranije na prvom koncertu. Toliko su ga ljudi voljeli da su 2 dana za redom išli na koncert. I to koncert koji traja od 8
do 1 u noći. 5 sati. Noge su mi otpadale, ali nisam htio da završi. Naravno dok mi ne krene tad najdraža pjesma, Lepa protina kći. I onda sam uzeo svoj debeljuškasti Ericsson T20 i nazvao tadašnju curu da čuje tu moju najdražu pjesmu. Ne znate vi, braćo draga, što znači 2002. nazvat nekog na mobitel, a mjesečno imaš 50 kuna bona, što je dovoljno za 100 SMS poruka ili 90 sekundi razgovora. Ostao sam bez novaca na računu, ali sam uspio zadnjim kunama nacijediti završni razgovor s drugom Ivanom, kod kojeg sam trebao prespavat. Ovo je drugi Ivan, ne onaj drugi Ivan. Mada možda i ovaj drugi Ivan bio druga klupa do vrata u zagrebačkoj srednjoj školi koju je pohađao. Trebao sam prespavat kod njega u učeničkom domu u Novom Zagrebu. Koliko je teško s noćnim tramvajem doći od Trešnjevke do Novog Zagreba? Ne bi ti znao kazat, ali ako ste provincijalka kao ja tada, onda očito jeste teško, jer zadnje što mi Ivan rekao je da se nađemo kod Ine, što sam ja shvatio kao Ininu benzinsku u Novom Zagrebu, a on je zapravo mislio na sjedište Ine, onu golemu staklenu zgradu s džinovskim logom na vrhu. I tako sam ja produžio do utrina i ugledao benzinsku pumpu kod koje sam sišao s tramvaja, a Ivana nigdje. Kanda da sam zaluto, Boga mi, kanda da sam zaluto, rekao bi Đole, one pjesme ljubio sam snašu na salašu. I ništa, žica je zaposlenika Ine da ti da pristup telefonu, da nazoveš frenda i zapivaš mu, pa dobro, gde si ti? A ja sam kod Ine. Pa ja sam kod Ine, ali te ne vidim. Pa gdje si? Pa unutra sam u benzinskoj, pitao sam čovjeka da mi da telefon da te nazovem. Ma ne Ininoj benzinskoj, nego Ininoj zgradi, vrati se nazad. I ništa, vratio se nazad, prugom, pješke, jer naravno nije bilo noćnih tramvaja. Ivan se nedovoljno obučen razbolio nakon tog traženja mene po hladnoj prosinačkoj noći, no za utjehu mu je ostalo da me zadnjih 19 godina zajebava i upoznava s ljudima riječima ovo je Domagoj, čovjek koji nije vidio golemo sjedište Ine. I srećno vrijedilo je potrošiti pare s računa na onaj sudbonosni poziv djevojci s čardaš nogama, ostavila me 5 dana kasnije. Srećno bio je tu panonski mornar Đole, kapetan remorkera, da me iz bezdana odvuče na neke sprudove za prvu ruku. Godinu dana kasnije još sam opet na koncertu Dom sportova, sada kao zagrebački student iz provincije, koji se snalazi među noćnim tramvajima i velikim zagrebačkim staklenim zgradama. Ovaj put nisam zvao ni jednu, jer onu koju bih zvao upoznaću 2 tjedna kasnije. Mada nju nikad nisam zvao s njegovih koncerata, jer ona ne voli Balaševića. Što je okej. Okay. Svako kućanstvo ne bi trebalo imati više od jednog sjetnog čovjeka iz ravnice. Par godina kasnije otišao sam s društvom s faksa na koncertu Kerempuhu. To je bila skroz druga priča, atmosfera. To je bio stand-up nastup od 4 sata. Bez uvreda mojim prijateljima i neprijateljima stand-up komičarima, ali Đole je bolji stand-up komičar od svih vas. Sreća da je tu i tamo između anegdota koje je prepričao ubacio koju pjesmu, jer stomaci su potpadavali od smijeha, a suze se slijevale niz lice, pa ti glazbeni predah od smijanja dosta dobro dođe. E onda 2010. je bio koncert u Areni, 14. godišnjica kako ga slušam. Sjajno mi je bilo čut Galici uživo, ali općenito pjesme s tog albuma Rani mraz. Rijetko glazbenici pod stare dane izdaju albume koji su na visini prijašnjih radova, ali taj mraz je fantastičan. Bio sam u dobroj ekipi tu večer, nešto rodbine, nešto prijatelja i poziv kumu da čuje Čaletovu pesmu. Ovaj put s pozivom u tarifi, da ju cijelu posluša. Nakon toga nisam dugo otišao na koncert, nisam više bio student, počeo sam da radim. Stvarno nije da se vadim, ali razlog tačno to što bih se kasno sjetio. Ne bih stigao na vrijeme kupiti karte. A on je koncerte nizao svuda po Hrvatskoj, čak i u Županji imao koncert, pa su ga i roditelji koji mi ga onomad nisu zabranili mogli vidjeti uživo. U listopadu 2019. zovem moj drugar Ivan, koji nije ni prvi ni drugi Ivan, nego je treći Ivan, druga klupa do vrata, glazbene akademije, i pita me hoću ići na koncert u prosincu. E, reko hoću. E, reče on da će nabaviti karte. Nažalost, Đole je mjesec dana kasnije imao srčani udar i bilo je upitno hoće li koncerta uopće biti. Srećom oporavio se i otišli smo na koncert. I tako sam stajao tamo na parteru Arene Zagreb, čekajući da počne show i osjećao sam se po prvi put dosta čudno što sam tamo. Jesam se ja promijenio? Jel se on promijenio? Što ako to neće biti to više? Jel ta njegova glazba meni znači isto ono što mi je značila nekad? Možda sam bio na previše njegovih koncerata. Morile su me tako neke čudne sumnje sve dok nisam čuo
nošen dahom sna. I sve to loše odnijelo iz mene. Smio sam se sam sebi i Balaševiću, čitav koncert misleći si, da, da, još je to to. Još je to ta atmosfera, još su to te pjesme, još je to ta publika, još je to taj Đole. 3 stenta i 4 sata koncerta. Ipak je malo smanjio za razliku od inače zbog savjeta doktora. I vrhunac koncerta je, meni je bila provincijalka, kad je Đole umjesto one naracije o Napiši mi pesmu počeo pričati o onom prvom koncertu u Zagrebu nakon rata, onom koji je bio dan prije onoga na kojem sam ja bio. Na tom koncertu priča Đole, jedan Igor je bacio bocu s porukom njemu na pozornicu, Đole je uzeo i pročitao. Igor je želio zaprositi Marijanu. Šta će Đole, dovede Igora gore na binu, pa upitaju Marijanu u ime obojice: Marijana, udaj se za nas. Marijana pristane, dođe i ona na binu, Igor joj stavi prsten. Prekrasna priča. Kaže Đole kako ih je nakon toga viđao još puno, još na puno, puno koncerata. Da su mu se uvijek javili. Da onda je priča dobila preokret dostojan one njegove pjesme o kako tužnih ljubavi ima, kad zlostavljan Anđela Prohić s kraja pjesme bježi u noć s profesorom Lukićem iz prve strofe. Samo što ova priča s Igorom i Marijanom nema sretan kraj. Reče nam Đole: Igor večeras nije s nama na ovom koncertu. Nije više ni na ovom svijetu. Ali kako je moja pokojna baka govorila, ponekad dobri ljudi odu s ovog svijeta jer je nebu ponestalo anđela. Igor je u svom životu imao hrabrost i ljubav, a pametnom čovjeku to je dovoljno. I digne zapaljeni upaljač u zrak, pa onda i mi što upaljače, što bljeskalice na mobitelima, 20.000 ljudi sa suzama u očima i ogromnim knedlama u grlu. Otpjevao nam je kao uvijek za kraj odlazi cirkus i to je bilo to. To je zadnji put da sam ga vidio. I blesavo smo vikali hoćemo još, ali nema nikad još nakon odlazi cirkus. To je kraj. I vikali smo valjda duže nego ikad, kada smo znali da ga vidimo zadnji put. Godinu i 2 mjeseca nakon toga koncerta umre Đorđe Balašević od posljedica bolesti koja nam je uzela već toliko toga, a sad i njega. Kažu epidemiolozi da je u Hrvatskoj onih 5000 ljudi što je umrlo od te bolesti u prosjeku izgubilo 11 godina života. 11 godina. To nije malo. Puno toga stane u 11 godina života. To je 5 sjajnih Đoletovih albuma od 89. do 2000. Bar 100 koncerata. Po 4-5 sati. Pokoja prosjedba. Puno je 11 godina. Pitajte samo Igorovu Marijanu. Nikad mi zid na Facebooku nije bio toliko pun tuge za nekim kao sada za Đoletom. Masa ljudi ga je voljela. Njegove pjesme su brisale sve one nacionalne i generacijske podjele na ovim prostorima, što zbilja nije uspjelo nikom drugom. To je naravno izludilo one najgore među nama, poput Bujanca i Šešelja, koji čak ni sad nisu mogli odšutjeti svoju netrpeljivost prema čovjeku koji nas je zbližavao, a nije parazitirao i profitirao na mržnji. Dobiti orden izdajnika srpskog naroda iz usta neumrlog četničkog vojvode Vojislava Šešelja stvarno je najveće posthumno odlikovanje koje Đole mogao dobiti. Kao i palamuđenje Bujanca da zašto svi toliko tuguju s Balaševićem. Znam, Buja, da to tebe ubija u pojam, to da kad te jednog dana ne bude bilo, neće biti velike tuge i ono još bitnije, neće biti ničega po čemu bismo te pamtili. Ničega hrabrog i spomena vrijednog, nijedan neustrašiv potez osim poteza kokaina. Samo beskonačan niz huškanja ljudi na mržnju i agitiranje za razne političare na desnici. Đole je napisao 2 pjesme o Titu. A kogo si ti hvalospjeva ispleo o Tuđmanu, Grabar Kitarović, Plenkoviću, Škori, Hasanbegoviću? Ono što je lijepo u svemu ovome je to što ste ti i Šešelj opet na istoj strani. Đole naravno nije svetac, ali nije nikad nikog u to uvjeravao. Ako je nekad rekao neku glupost na nekom nastupu i nekom intervju, nije nikad inzistirao na tome i nastavio ponavljati to kao neki koji se ponose s time da su ostali đubre do kraja. 5 puta sam vidio panonskog mornara, ali predavno nije gadio Slovenci i Albance. To jesu mrlje, ali ne mogu potamniti sjaj svega dobroga što je napravio kad se suprotstavio Miloševiću i ratnom ludilu. Đorđe Balašić bio u konačnici doživotni predsjednik kućnog savjeta onog našeg solitera u kojem je pjevao. Srušili smo mi taj soliter još prije 30 godina i sad živimo ponosni,
u koje kakvim potleušicama i favelama, ponosni sami na sebe, uvjeravajući se kako je ovo sjajno, kako nam je dobro i pogledaj samo kako je ova moja improvizirana građevina super odnosno na onu tamo susjedovu. Ha, on živi u kući od ruske slame, a nama su Njemci dali ovaj sjajan debeli karton. Bitno samo da ne živimo u soliteru, nikad više. Ali skupili bi se nekad, mi neki, iz svih naših favela i narodnosti, pa otišli do doživotnog predsjednika i na razvalinama solitera, slušali priče o Vasila Dačkom, o Boži zvanom Pub, o Steviće Nejcu, Banetu, Sadnji Lipa i nekim novim klincima, o noći kad je preplivao Dunav, o regrutiranju za rad za koji se nadamo samo da ga ne bude. I bilo je sjajno slušati to tako na razvalinama solitera, jer tako prisiljeni biti u prizemlju, imali smo jednu sjajnu stvar sada kada solitera više nema. Više nas ni katovi nisu dijelili. Sad smo bili svi zajedno samo ljudi. Zbogom, Đole.